17. lipnja Viktor Orban je dao intervju za hrvatski tjednik Glas Koncila. Predsjednik mađarske vlade govori o euharistijskom kongresu, pomoći nakon potresa te kršćanskoj baštini srednjoeuropskih naroda. Slijedi izvadak iz intervjua. Hrvatsku su nedavno pogodili razorni potresi, no slijedio je iznenađujući val pomoći, a posebna pomoć došla je od mađarske vlade koja, na primjer, gradi crkvu i školu u Žažini. Što vas je motiviralo da nam tako brzo i obilato pomažete? Primijetio sam da u zemljama bivše Jugoslavije postoji neki osjećaj zatvaranja. Čini mi se da vi još niste uvjereni da ćete biti uspješni, da možete dobiti na suradnji, da ste dovoljno jaki, da možete odlučiti kome ćete otvoriti vrata, ne samo ljudima, nego i kapitalu, i da ćete moći oblikovati sudbinu svoje države i gospodarsku strukturu. To se ponekad pojavljuje čak i onda, kada vam druge zemlje čine dobro, pri čemu se misli da sigurno žele time nešto postići. Teško je tako živjeti, poznat mi je taj osjećaj. Nakon razdoblja komunizma i mi smo napravili pregršt pogrešaka. Dok smo primijetili što se uopće događa, mi smo izgubili kontrolu nad elementarnim nacionalnim resursima, energetskim sustavom, bankovnim sektorom, medijima. Sve je to prešlo u ruke stranaca i to ne na temelju neke svoje planirane logike, nego nam je to jednostavno uzeto. Radim već 10 godina da vratim ono što nismo trebali potratiti. Apsolutno razumijem vaš životni instinkt. Mi bismo trebali postići, i to s dužnim poštovanjem prema nacionalnim interesima sviju nas, da shvatimo napokon da je Srednja Europa sudbinska zajednica. Kada srednjoeuropljanin pruža svoju ruku, hipoteza mora biti da želi pomoći. Ako pak velesila pruža svoju ruku, onda moramo postaviti pitanje, što oni žele? Kada pomaže jedan Hrvat Mađaru, ili Mađar Hrvatu, ili Poljak Hrvatu, mislim da nema mjesta za te bojazni. Vjerujem da smo mi u Srednjoj Europi sudbinska zajednica, nisam naivan, imamo nesuglasica, ali u biti je to sudbinska zajednica. A mi samo suradnjom možemo zaštititi naše elementarne interese od imperija. Dakle, posve sam siguran, ako objedinimo snage u svim političkim miljeima, čak i u Europskoj uniji možemo puno jače ostvariti naše interese. Ako se nadamo da će nam Francuzi i Nijemci pomoći, da će prihvatiti odluke koje su za nas povoljne, ako ćemo im se udvarati i da ćemo time proći dobro, onda ne razumijemo situaciju. Dakle, mi ćemo proći dobro jedino ako možemo pokazati zajedničku srednjoeuropsku snagu. Zato se u zlu moramo uzajamno pomagati. To se dogodilo i nakon potresa. U obrnutom slučaju i vi biste učinili isto. Ostatak intervjua možete naći u hrvatskom tjedniku Glas Koncila.